U Splitu je davne ratne 1992. godine potaknuta ideja za osnivanje udruge koja će skrbiti o budućnosti roditelja i članova obitelji poginulih hrvatskih branitelja u nametnutom Domovinskom ratu. Nakon osnivanja krovne organizacije u Zagrebu, u Splitu je utemeljena udruga roditelja poginulih hrvatskih branitelja Domovinskog rata, a inicijatori su bili Kata Vranić, Gordana Šećer i Ivo Lisica. Program rada udruge temelji se na obilasku mjesta pogibije hrvatskih branitelja te odavanje počasti kćerima i sinovima na grobištima Splitsko Dalmatinske županije šire. Krovna udruga u Zagrebu okuplja 37 članica iz cijele Hrvatske, a u Splitskoj inačici se okuplja preko 300 roditelja od ukupno 226 poginulih hrvatskih vitezova iz grada Splita. Ono na što su posebno ponosni u Splitskoj udruzi roditelja je sjajna suradnja sa gotovo svim ratnim potrebama te stradalačkim udrugama iz Splita, a i šire okolice koje oni vole naglasiti od Iloka pa do Prevlake. Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje. Mi smo u 228. emisiji na prvoj crti obrane domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati o udruzi poginulih hrvatskih branitelja, udruzi roditelja poginulih hrvatskih branitelja Domovinskog rata, grada Splita. S nama u društvu je čelni čovjek spomenute udruge, a on je Roko Vranić. Gospodine Vranić, dobro večer, poštovanje. Evo, znamo se dugi niz godina, po prvi put ste na prvoj crti. Hvala vam na dolasku u naš studio. Hvala vama što me pozvali. Hvala, pozdrav svim našim gledateljima i svim braniteljima gdje bili. Evo, hvala vam na ovome kraju emisije. To uvijek je lijepo čuti, ma gdje god bili. Roko Vranić, kažem, znamo se dugi niz godina. Evo, u par rečenica vaš životopis. Ja sam rođen 16.8.49. godine u selu Plastovu, grad Skradin. To je zapadna obala Visovačkog jezera. Ja to zovem najljepši. Kutkom na domovini. Kutkom na svijetu. Moj zavičaj, pa to je tako. Ali? U Splitu živim od 72. godine. Studirao sam na ekonomiji. Diplomu sam dobio 1982. godine u Dubrovniku. Otac sam dvoje djece. Sin Josip je poginuo ovdje na Kašunima 1991. godine, 24.9. Mlađi sin je profesor fizike i matematike. Supruga je dugo vremena bila bolesna. Odmah nakon što je sin poginuo, Josip, ona je operirana od karcinoma, od raka i 17 godina je živjela pod kemoterapijom, pod lijekovima. I više nije mogla, kad se metastaza 2009. godine nas je napustila. Napustila nas je sa, kad je rak preuzeo baš cijeli organizam. Da, vi ste, Roko, od 25. lipnja prošle godine na čelu ove udruge. Da. Gospodin Ivančić Stanislav je jedan duže vrijeme bio bolestan, još uvijek je bolestan i jednostavno mi je rekao, Roko, preuzmi ti, ja više ne mogu, jer ga je bolest zaista prikovala za krevet i za vrlo malo i vrlo teško hoda. Teško je govori, mi smo ga na skupštinu doveli u kolicima. Želio je biti na skupštini, ali jednostavno ne može. Ne može izdržati. On nije mogao završiti ručak. Mene rekao, Roko, ja moram napustiti, evo. Da. Stane, naš prijatelj, znam da gleda, bio je na prvoj crti prije nekoliko godina. Evo, dragi prijatelj, pozdravljamo Stane, ga odavde. Jel? Pozdravimo te sa vas i obitelj, sa na svim starim hrvatskim pozdravljam. Lijep pozdrav, ma gdje god bili. Dragi prijatelju, vidit ćemo se mi još, bit će još naših bitaka u navodne znakove. Gdje se, Roko, vaša udruga nalazi i tko radi, tko obitava u njoj? Evo, odavde, 200 metara južno, na broju 11 Ruđera Boškovića, ulici Ruđera Boškovića 11, na prvom katu je naša udruga. Tamo radi naša tajnica Ivanka Jerković, duže vremena je zaposlenik i kako potječe iz obitelji stradalog hrvatskog branitelja, njoj je brat stradao u akciji Maslenica. A udata je za hrvatsko ratno vojno invalida, tako da ona poznaje dobro probleme jedne i druge vrste. Tako da smo njezinim dolaskom stvarno pogodili osobu koja to može uspješno raditi. Ja je zovem Zlatna
memorija. A ja ono što sam primijetio kad smo dogovarali emisiju, zaista nisam vidio takvog profesionalca. Evo, Ivan, kao je. Hvala ti lijepo na svemu što si pomogao u pripremi ove emisije. Ajmo mi na one početke. Tko su bili roko inicijatori ideje o osnivanju ove udruge? Da, to su bili uglavnom troje ljudi. Mi smo o tome razgovarali. Hoćemo li, nećemo, kako bi to bilo. I onda je troje ljudi otišlo u Slavićevu ulicu i tamo su dogovorili da se osnuje udruga roditelja poginulih, obitelji poginulih branitelja. I to su troje ljudi: Ivo Lisica, Kata Vranić, moja supruga, i Gordana Šećer. Ivo Lisica je umro od raka melanoma, moja supruga je umrla od raka dojke, Gordana Šećer živa i zdrava, viđam je skoro svaki dan. Da, na početku jasno trebalo je oformiti, osnovati udrugu, krovnu udrugu u Zagrebu, i tim povodom vaša ekipa na čelu s vama, nekoliko puta ste bili i u Hrvatskom državnom saboru, bili ste i kod prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Je. Ta grupa ljudi je radila danonoćno da napravimo krovnu udrugu, i to je bio gospodin Ivan Hill, gospođa Dubravka Lipovac, gospođa Lucija Kober, gospođa Ljerka Ivušić i gospođa Jogunica Josipa. Ta ekipa se stvarno trudila da napravimo nekakvu organizaciju i da to po cijeloj Hrvatskoj rasporedimo, da se te ljude okuplja i da mogu nekako naprosto te probleme, te nedaće koje su zatekli, da mogu preživjeti. To je bilo naš cilj, naša zadaća. I uspjeli smo. Od Zadra, Splita, Dubrovnika, Šibenika, Pule, Rijeke, Karlovca, Osijeka, Vinkovaca, svuda ima organizacija. Doduše, sad je to sve slabije jer su ljudi i stariji i bolesni, tako da je, ali ona je svoju ulogu odigrala. Da, gurate dalje. Da. Roko, po povratku iz Zagreba, jasno trebalo je oformiti, osnovati i splitski ogranak. Da. Taj ogranak je okupljao udovice, roditelje, i imali smo prostorije u Zoranićevoj. I to je bilo oko 600 ljudi. To je bilo glomazno. Mi smo se onda kasnije dogovorili da udovice naprave svoju udrugu, jer jednostavno se nije moglo, to je 600 ljudi, takve dvorane, dvije postoje u Splitu. Postoji ona u Depadansu i postoji u Domu Hrvatske vojske. Vidite, šta god hoćete napraviti, sastanak neki, to je velika masa ljudi. Tako da se teško dolazilo do one mogućnosti da se problemi iznose. Pa smo onda, iza toga što su se odvojile udovice, 1997. godine odvojio se Trogir, Kaštela i Solin. I oni su svoje udruge organizirali na istom principu, istim dokumentima, statutom, kao i Split, kao i Zagreb, tako dalje. Tako da je to bilo onda rasterećenje, manje su organizacije i efikasnije su. Da, vi me ispravite ako ovaj niz nije točan, Ivo Lisica, Ljubo Duka, Jozica Kliškić, Ivan Grubišić, Stani Ivančić, a od 25. lipnja vi. Upravo tako. Čeni ljudi, udruge od početka pa evo do dana današnjega. I svi su se trudili da što daju svoj maksimum da se udruga naprosto kvalitetnije, bolje organizira i da se problemi koji su nastali sa tim događajem, pogibijom hrvatskog branitelja, da se ti problemi rješavaju. Vrlo je teško bilo očekivati da će svi moći jednako to rješavati. Mi smo na taj način što smo se organizirali, lakše dolazili do rješenja pojedinih problema. Da, vi ste od prvog dana bili u udruzi cijelo vrijeme u užem vodstvu. Rekao sam uvodno da ste bili nekoliko puta kod prvog hrvatskog predsjednika. No, vi ste svojim radom, pogotovo na jugu Hrvatske, puno doprinijeli u tom trenutku, već tada u obnovi porušenih objekata. Rekao sam da sam dobio diplomu na ekonomiji i mene je rat zatekao na funkciji direktora Univerzala. To je
i dobio sam zadaću da obnavljam objekte koje je napustila JNA. To je bilo najprije Dračevac, pa onda na Južnom bojištu, smo to tako smo zvali Južno bojište, Zvekovica, pa Slano, pa Rota, pa Komolac i tako dalje, tako dalje. Masu tih objekata smo mi obnovili i stavili u funkciju, recimo objekat u Zvekovici. Od te srušene tvornice, to je tvornica električnih proizvoda u Zvekovici i mi smo od te srušene tvornice napravili vojarnu. Cilj je bio da isto kao što Dračevac možemo primiti jednu bojnu koja se može okupat, otuširat se, koja može pojesti topli obrok i koja može spavati u krevetu gdje su čisti lancuni, da ima madrac, da ima lancun, da ima kušin i da je temperatura sobna. To je bio cilj. General Jelić, kad smo se prvi put vidjeli, on je rekao, Roko, ovdje moraju postići taj standard, da imamo topli obrok, da imamo... E, u tim objektima mi smo zatekli samo ruševine. Oni su sve što su mogli odnijeti, odnijeli, a što nisu mogli odnijeti, to su srušili ili zapalili. Naprimjer, objekat u Slanome, to je hotel Admiral, mi kad smo u njega ušli, to je bilo sve samo, to je mirisalo na onu ubuđaru, kako se to, gareš, pomiješan sa vlagom. To je tako smrdilo, mirisalo. I od tog objekta mi smo napravili da se može jedna bojna odmoriti, skuhati ručak, tako dalje, tako dalje. U Dubrovniku svaki krov je dobio bar jednu granatu. Bar jednu granatu. Oni su bili jako blizu i njima je Dubrovnik bio ko na dlanu. I onda su birali, evo, dobro si pogodio, aj sad pogodi drugu stranu. Tako da sve krovove porušili. Mi kad smo ušli u Dubrovnik, ja i gospodin Kralj iz 4. brigade, onda je on meni rekao, pa vidiš ti, ovdje su sve srušili. I sad kad sam bio skoro prije za 5.10. na Osojniku, pa smo prespavali u Dubrovniku, onda sam jednoj grupi govorio o tom događaju, šta sam sve našao kad sam ušao u Dubrovnik, onda sam vidio da je sponza bila pošteđena, samo sponza, stari je krov, svi su drugi krovovi novi, znači sve je to bilo srušeno, porušeno. Tako da hotel Libertas, oni su ga gađali šta su ga htjeli i na koncu zapalili. Vi ste, što je najinteresantnije, gospodin Vraniše, u vrijeme ratnih djelovanja istovremeno pravili obnovu. Da. Čim su se oni makli na odstojanje, recimo kad su se makli sa Golubova kamena, ispod Golubova kamena je Komolac. U tom Komolcu je trafostanica koja napaja strujom Dubrovnik. Čim su se oni makli na ostojanje da ne mogu gađati, mi smo došli dole i spojili struju. Dubrovnik je dobio struju. Da. Ajmo mi sad, gospodine Vraniću, u drugom dijelu emisije opet se vratite na vašu udrugu. Kad sam vas pitao u pripremi ove emisije, ciljevi, svrha udruge, vi ste mi rekli da se to dijeli u tri pravce. Je. Uglavnom smo htjeli rasteretiti operativni dio oružanih snaga da se mogu baviti svojim poslom, a to je bilo oslobađanje teritorija, oslobađanje domovine. A mi smo se bavili sa okupljanjem ljudi i rješavanjem njihovih problema. Kad kažemo te probleme, u startu je bio problem kako preživiti. Svaka litra ulja, kilo brašna, kilo šećera, to su bile velike pomoći. Ljudi su bili sretni da imaju gdje doći i dobiti taj komad. Sjećam se jednog događaja, jedna mlada udovica je došla, ona kaže da u kući nema niti jednog dinara. Ima dvoje dice koje su gladne, a muž je umra, odnosno poginio, i ona je došla k nama. Sva u suzama, i ona je rekla, znate šta, ona je svoj problem iznosila, slušale su je dvije žene, i jednom trenutku ona kaže, znate šta, ja moram donijeti kući iz ovih stopa, ja moram donijeti kući kruha i mlijeka. Kruha nije bilo, dobila je brašno iz Caritasa. Mlijeka nije bilo, dobila je mlijeko u prahu. I ona je sva sretna otišla kući, donijela svojoj djeci hranu. Drugi cilj?
Drugi cilj je bio da se kroz, kad nastupamo prema državnim tijelima, kad idemo organizirati neka prava, neki smještaj, neki stan, šta se već sada događalo, da idemo organizirano. Da to ne bude njih 600 idu na ista vrata, nego da idemo zajedno. Odnosno da ide neko predstavnik i da te probleme iznosi lakše, sabrato, i da imamo, kažem, komunikaciju sa državnim tijelima, ali jednostavniju. Jer trebalo je negdje neki novac isplatiti, trebalo je sahraniti poginulog branitelja, trebalo je te troškove pokriti, a ljudi su ostali bez ničega. Da, i treći cilj je povezan sa Caritasom i Crvenim križem. Zašto spominjem te dvije organizacije? Zato što su i oni u vrijeme ovih strašnih potresa koji je zadesio sjeverozapad naše domovine odigrali veliku ulogu. Tada i tih ratnih godina velika uloga je bila u Caritasu i Crvenom križu. Je, velika uloga. Gospodin Jakov Kovač tada je bio, imao prostorije u hotelu Ambasador, odnosno bivši dom JNA, kako su ga oni zvali. Tamo je on, te dvije institucije su odigrale vrlo značajnu ulogu, jer smo mi preko njih mogli donijeti brašna, evo, litru ulja, šećera, što je trebalo ljudima soli, za taj dan. Najbitnije namirnice za život. Jedan od najbitnijih projekata na koje ste vi posebno ponosni, a to je bio izgradnja zasebne jedinice na lokalitetu Lovrinac, posebna jedinica koja se zove Groblje hrvatskih branitelja. Je, točno, to je napravljen jedan program koji je imao 34 točke. Međutim, kad smo mi to dali u raspravu, ovi 8 točaka je otpalo, ostalo je 26. Među tih 26 točaka je i spomen groblje. Spomen groblje smo ih zamislili tako da upravo kako se napravilo, da tako i bude. Međutim, šta je, nije bilo razumijevanja kod vlasti, kod općine tadašnje, kako se to tada zvalo. Pa su, nekako je to bilo, ali mi smo bili uporni. 102 sastanka smo održali da to realiziramo. Koliko to vremenski roku trajalo? Pa to je trajalo više, ne 10 godina, ali je svojih 8 godina sigurno trajalo. Povuci, potegni. Povuci, potegni. I jednom, to je krenulo. I stalo. I onda smo nas trojica, gospodin Grubišić, Ivančić i ja, otišli kod Petra Lovrića, direktora groblja, i zamolili ga da nam objasni zašto je stalo. Dobili smo neki odgovor koji tako. Ali u tom nadmudrivanju mi smo dobili adresu na koju se treba obratiti. To je? A to je gradonačelnik Zvonimir Puljić. I ja sam otišao na gradilište, poslikao one grobnice. Kiša je nalila negdje pola, negdje manje od pola. I ja sam to složio u jednu kuvertu, odnio gradonačelniku na stol. On je otišao na gradsko vijeće i za 15, na mjesec dana sve se pokrenulo. Više nije falilo ni žala, ni vode, ni struje, ni novaca, sve je bilo. I mi smo to otvorili 2006. godine. Mislim da je taj objekat sada jedan od najljepših u Hrvatskoj, i koje god je bio od ovih ljudi iz unutrašnjosti, bilo iz Osijeka, bilo iz Zagreba, bilo iz Varaždina, svi su rekli, kad bi mi to mogli napraviti kod sebe. Osim Vukovara, nema niko tako. Da, samo Vukovarsko groblje, to je memorijalno groblje, to je ono baš spomen groblje, možemo ga tako nazvati. Kakvu, Roko, suradnju vaša udruga primjerice ima sa izvršnim tijelima na državnoj razini? Pa evo, na jednom primjeru. Supruga i ja smo bili 1992. godine 30.5. kod predsjednika Tuđmana. Na dan državnosti. Na dan državnosti, kod predsjednika Tuđmana. I za 15 dana je moja supruga bila operirana na institutu na karcinom dojke. Intervencija je bila iz ureda predsjednika, od ministra zdravstva, od ministra obrane. Prema tome, ne možemo
ne može, ja ne mogu reći da mi je bila, da mi je bila izostavljena. Bilo šta uskraćeno, da. Uskraćeno. Što je god bilo tada u Hrvatskoj, njoj je bilo pruženo u tom liječenju. Kad je išla iz bolnice, kad je završen taj prvi dio, onda je, sam je rekao, doći ja po tebe, hoćemo avionom u Split. Ne trebaš mi dolaziti, rekli su mi iz Ministarstva obrane da će doći auto i da će me prebaciti na aerodrom. Prema tome, nikakvo ne mogu reći da je bilo šta usfalilo. Sve što je se moglo tada, imali smo na raspolaganju. Da li je baš u svim prilikama bilo tako, ja to ne znam, ali evo na mom primjeru, da. Ja moram reći da je to bilo najbolje što može. Splitsko-dalmatinska županija? Splitsko-dalmatinska županija, kad su se one osnovale, kad je to sve krenulo, to je, nama je to uvijek bilo, oni su uvijek uz nas. Mislim da je prvi župan bio Peronja. Kruno Peronja. On je sam rekao, pa dođite da nešto ćemo se dogovoriti, nešto ćemo novaca odvojiti i tako dalje. Prema tome, nikad to nije bilo sporno. Grad, kao grad, možemo uvijek reći, samo reći super. Sve u superlativu, i gospodin Parčina, i sadašnji gospodin gradonačelnik, ali i prije, gospodin Baldasar, mi se znamo osobno, ali bez obzira, znali se, ne znali se, on je znao kad je trebalo šta, evo, napravit ćemo to. Tako da, ne tražimo kruha svrh pogače, ali u našim onim okvirima, našim programima, oni su uvijek nazočni. Da, tražite jednu korektnost, toplinu. Tako ipak je. Ste vi obitelj koji je dala najviše na... To mislim da je to uvijek prisutno. I te ljude istaknuti, pohvaliti, da je tu i Damir Gabrić, da je tu Luka Brči, da je tu ovaj župan Boban sada, ali i ranije. Roku, bio sam na brojnim vašim sastancima, obljetnicama, godišnjicama, gotovo ne mogu proći bez vaših prijatelja, našeg prijatelja Celebića iz Solina, Ljube Duke iz Kaštela, Trogira, da. Imoćani, vaši prijatelji. Jedna odlična suradnja postoji tu. Bez problema, bez zapinjanja, oni su se odvojili, opet kažem, išli smo na to da imamo organizacije koje su efikasnije i manje. Jer neko da putuje iz Kaštela na sastanak u Split, malo je teško. Pa iz Kaštelanske Zagore, pa iz Solina, pa nije baš samo sve iz Solina, ima i gore prema Dicmu i tako dalje. To smo htjeli da bude što bliže ljudima, da mogu reći svoje probleme. Jer, kažem, velika organizacija, 300 ljudi, to je velika organizacija. Tako da smo, ali suradnja među nama je uvijek postoji i neka zapinjanja ako ima, mi to rješavamo razgovorom. U hodu, da. Da, ono na što smo mi Splićani, moramo reći, imamo privilegiju u ovoj državi, barem ja to pratim s kamerom, gospodine Vranića, vi me ispravite ako nije tako, ta koordinacija ratnih postrojbi grada Splita, stradalničkih udruga, da. To zajedništvo, malo toga sam vidio u Hrvatskoj. Evo, koliko je tu, sada tu koordinaciju vodi gospodin Turudić Ivan iz udruge logoraša Srpskih koncentracijskih logora Splitsko-dalmatinske županije. Tako je, on to sad vodi, moment, trenutno je. Ali je to, to je ovaj rotirajuće je presjedavanje. Sustav, da. Tako da, kad neko nešto, neku akciju ima, on nas obavijesti i onda on vodi, a mi smo uz njega. I tako da te akcije koje mi vodimo na razini grada su uvijek 100% uspjele. Jer, kažem, upravo ovo je koncepcija. Jedan vodi, a svi drugi ga podržavamo. I to je ta kvaliteta. Da, ja kad sam pitao ove čelne ljude, ovih braniteljskih udruga, stradalničkih udruga, HVIDRA-e, logoraša, vas roditelja, udovica, djece poginulih hrvatskih branitelja, pitao sam kako vaša komunikacija cirkulira putem maila, putem mobitela. Oni kažu, gospodine Vrba, ne treba nas niko zvati, mi točno znamo datume na pamet i nekad je i pretjesno, onaj plato ispred Splitskog groblja Lovrinac da nas udomaći, koliko nas bude, to je jedna lijepa slika. Jedna lijepa slika. Svi događaji u Splitu koji se odnose na hrvatske branitelje počinju na Lovrincu. Tu se skupimo, položimo svijeće na groblje, iza zapalimo svijeću,
izmolimo očena, što je onaj standard. Iza toga obično je misa u Svetog Ante ili Svetog Duje, a iza toga su onda druge aktivnosti koje dođu, ili skupština ili neko druženje itd. Dakle, u tome dijelu ja vidim da je to opće prihvaćeno. Sve aktivnosti počinju sa odavanjem počasti poginulim hrvatskim braniteljima. Jer vidite, kad mi idemo negdje, naš program splitske organizacije, onda mi odnesemo cviće od Dubrovnika do Kruševa, do Grahova. Na svakom mjestu gdje je hrvatski branitelj poginuo, mi odnesemo cviće, zapalimo sviću i izmolimo Oče naš. To je ono zašto se mi najviše zalažemo. Jer je to okupljanje, je to druženje, ali prvo ovaj dio. Da, gospodine Vranić, evo, posljednji smo par minuta emisije. Kako danas vi sa te pozicije i perspektive roditelja, oca koji je dao sina na oltar domovine, kako vi danas gledate na aktualna zbivanja u Hrvatskoj? Što vas smeta, što biste promijenili? Jeste li zadovoljni? Pa manje, puno toga smo mi, sa puno toga smo mi zadovoljni. Ali ponekad nas iritira nekakva nečija samovolja, neko to, evo sad je bilo u Zadru. Naprosto bi trebalo reći da političari trebaju imati svoj program polaganja vijena, odavanja počasti, a mi svoj. Jer to kad političari uzmu, onda oni nekako to iskoriste za neke svoje, ili naprave incident, ili skrenu pozornost na ono što ne treba. Ali uglavnom mi se bavimo upravo ovim dijelom. Odajmo počast poginulim hrvatskim braniteljima, a ko će kojoj stranci pripadati, to je njegova stvar. Da, vraćate se u one 90. godine kada nismo gledali ni vjeru, ni nas, ni spol, ni stranku. Važno je bilo tada. Hrvatska je bila jedini put. Hrvatska je jedini put, obraniti se od agresora. A kasnije, kako će šta ko raditi, to je druga stvar. Samo evo, ne moram vas to za kraj pitati. Ispred nas je knjiga Heroji. Da, dvije su knjige. To su svi poginuli hrvatski branitelji Domovinskog rata u cijeloj Hrvatskoj. I tu su bar najosnovniji podaci, a to je kad je rođen, koliko je, u kom mjestu je rođen, koju školu završio i tako dalje, koje postrojbe pripadao. Za mnoge od ovi podaci su u mnogome točni. Negdje ima poneka greška, ali uglavnom se to točni podaci i ta knjiga služi za puno stvari kad se razgovara o... Da, to je sukus cijelog Domovinskog rata. Ja kad odem negdje u goste, recimo u Vinkovce, recimo u Osijek, pa odem u spomen sobu, onda gledam datume kad je ko rođen. I vidim da je to od 60. do 70. I takvih je 95%. Ima i moje godište, ima i mlađih, ali ovo je od 20 godina do 30 godina. Ta mladost je iznijela teret Domovinskog rata. Evo, gospodine Vranić, pri samom kraju, kakvu poruku vi, roditelj poginulog hrvatskog viteza, kakvu poruku možete vi poslati vašim kolegama, prijateljima, hrvatskoj javnosti, braniteljima, političarima? Meni se sviđala onaj pozdrav na televiziji koji je bio, mislim da su ga svi ovi novinari rabili, a kada je pozdrav braniteljima, ma gdje bili. Da. Pa evo i ovom prilikom, pozdrav svim braniteljima, ma gdje bili. Što je za kraj, gospodine Vranić, hvala vam na gostovanju, želimo vam puno sreće, zdravlja u prvom redu. Vi, sin, ste ostali svjedočiti ovu hrvatsku državu. Vjerujemo, ipak dolaze bolji, sretniji dani. Nadajmo se da će ova pandemija prestati, da će ovo je veli dugo traje i svi postajemo malo nervozni, ali mislim da će to prestati sa cjepivom, da će nas to nekako spasiti. A vama hvala što ste me pozvali i kad god bude trebalo, naša su vam vrata otvorena, vama osobno i televiziji Jadran. Da, hvala vam lijepo. Hvala vama.
Evo nas na kraju 228. emisije na prvoj crti obrane domovine Hrvatske. Pričali smo o udruzi roditelja poginulih hrvatskih branitelja Domovinskog rata grada Splita. S nama u društvu bio čelni čovjek udruge gospodin Roko Vranić. Za kraj pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima umrlih, poginulih i nestalih hrvatskih viteza, uvijek i sve za Hrvatsku, našu jedinu vječnu Hrvatsku, nikome ni za što. I na koncu, kao što je rekao naš prijatelj Vraniš, jasno kao i uvijek što kažemo, ovih 9 godina emitiranja, 228. put uzastopno, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god bili.